pozdrav, dragi slušatelji, i dobrodošli u emisiju Školski eter, koju iz mjeseca u mjesec osmišlja Združba osnovne škole Ivan Goran Kovačić Zdenci. S vama su danas Petar Grgorić i Leona Pleša. Ponašanje učenika u školskim klupama često je predmet žaljenja učitelja. Vruća i rado prepričavana tema mnogobrojnih zgoda među učenicima, ali ponekad i novinska vijest ili televizijski prilog koji pobudi zanimanje javnosti. Upravo je ponašanje učenika u školi tema današnje emisije, jer su u današnjoj školi različite anegdote svakodnevnica. Jedna od takvih anegdota dogodila se u školskom WC-u i rado ćemo je podijeliti s vama, dragi slušatelji. Zato ćemo u narednim minutama intervjuirati učiteljice Zrinku Habuda Lečinić, Mirjanu Dalić-Kraljik i pedagoginju Ines Holeš, kako bi nam više rekla o toj situaciji, ali i dale svoj komentar na općenito ponašanje učenika. O razlozima zašto dolazi do neprihvatljivog ponašanja učenika razgovarat ćemo nešto kasnije, a uskoro ćete saznati tko su čudovišta iz WC-a, kako je došlo do incidenta, što se zapravo dogodilo i zašto su se samoprozvana čudovišta pojavila baš ovdje. Neke su od teorija zašto je došlo do incidenta, te da ih je privukao miris WC-a, da su im se svidjeli učenici 5. razreda ili da su ih čudovišta odlučila naučiti kako se peru zubi. A pravu istinu otkrićemo vam ubrzo. Učiteljicu Zrinku Habuda Lečinić za početak smo pitali što se zapravo dogodilo u WC-u, zašto su takozvana čudovišta koristili četke za WC i što su njima željela postići, ali i što s učenicima, odnosno prozvanim čudovištima, dogodilo nakon tog incidenta. Čudovišta su bila u WC-u već, a naišli su petaši i čudovišta su vidjela da petaši pokušavaju oprati zube poslije doručka. Međutim, čudovišta su shvatila da bi to bilo bolje uz pomoć četki za WC. Čudovišta su pobjegla jer su petaši bili glasni i dozvali su pomoć. Što ako čudovištima nije bila namjera upasti petaše? Možda je upravo zato što su događaj bili uključeni i učenici 5. razreda nastala manja materijalna šteta nego što bi izvorno bila. To ne možemo znati, ali znamo da će čudovišta trebati gumene rukavice i domestos kako bi svoju kaznu uspješno odslužili i ostavili sve školske WC-e u blistavom stanju. Učenicima 5. razreda čudovišta su se čak i svidjela, pa možemo reći da je razlog ove anegdote bila znatiželja. Radoznalost kod djece pozitivna je stvar jer ih može motivirati da žele više naučiti ili se u nečemu poboljšati, ali nekada ta njihova radoznalost može dovesti do incidenta kao što je bio ovaj u WC-u. Ono što je novo i zabranjeno, učenicima djeluje jako uzbudljivo, te je to jedan od razloga zašto dolazi do neprihvatljivih ponašanja u školi. Učenici žele isprobati nove stvari i žele biti prihvaćeni u društvu, pa stoga vrlo često ulaze u rizična socijalna ponašanja. Učiteljicu Mirjanu Dalić-Kraljik zamolili smo da nam kaže što kao učiteljica s mnogo iskustva zaključuje da su neki od razloga za neprihvatljiva ponašanja učenika kako na satu, tako i pod školskim odmorima. Jedan od najvećih razloga je upravo te nekakve psihološke promjene tijekom puberteta i uklapanje u društvo. Privlačenje pozornosti i tu se najviše stvaraju problemi s učenicima, u nekakvom dokazivanju među ostatkom učenika različitih uzrasta. Kao što navode mnogobrojne studije i znanstveni članci, obitelj je primarno mjesto socijalizacije djeteta, te se vrlo često oblik komunikacije, a tako i ponašanje naučeno u krugu obitelji prenose na način kako se dijete ponaša u društvu i komunicira s ostalima. Iako obiteljsko okruženje uvelike utječe na to da se neki učenici odlučuju na rizična i neprihvatljiva ponašanja, škola, a naročito osnovna škola, ima važnu ulogu u odgoju djece jer služi kao mjesto gdje se učenici uče odgovornosti i prihvatljivim načinima razvijanja međuljudskih odnosa. Zato smo pedagoginju naše škole, Ines Holeš, pitali u kojoj mjeri izricanje pedagoških mjera utječe na poboljšanje ponašanja učenika, koji su skloni upuštati se neprihvatljiva ponašanja, te što ona smatra da je ključno u školskom procesu da bi se modificiralo i potkrijepilo pozitivna ponašanja učenika. To se može učiniti na razne načine, kroz razgovore s učenicima u kojima im se objašnjava kako se u školi trebaju ponašati i zašto je bitno primjereno se ponašati, upoznavanje učenika s njihovim obvezama iz kućnog reda škole, da shvate da kao što imaju prava, tako imaju i dužnosti. Zatim kroz radionice na satima razrednika, kroz preventivne programe koje tijekom godine provodimo i slično.
Učenicima je uvijek bitno objasniti da njihovo ponašanje utječe i na ocjenu iz vladanja koja im se dodjeljuje na kraju nastavne godine, a koja im je primjerice važna prilikom upisa u srednju školu. Na razgovorima ih se uvijek nastoji osvijestiti da promisle koje posljedice može izazvati njihovo neprimjereno ponašanje. Prilikom izricanja pedagoških mjera uvijek na savjetodavnom razgovoru istaknemo roditeljima i učenicima da svrha dodjeljivanja pedagoške mjere nije da bi se učenika kaznilo na neki način, već da se njezinim izricanjem potakne učenika da usvoji prihvatljive oblike ponašanja, odnosno da se ponaša odgovorno i primjereno. Dakle, na taj način učenike pokušavamo potaknuti na preuzimanje odgovornosti i usvajanja pozitivnih odnosa prema školskim obvezama i okruženju, odnosno da učenici poboljšaju svoje ponašanje i smatram da je navedeno uvijek bitno naglasiti i učenicima i roditeljima. I također prilikom izricanja pedagoške mjere mi primjerice uvijek kažemo učenicima da ukoliko poboljšaju svoje ponašanje, pedagoška mjera na kraju godine može im se ukinuti te ih i na taj način motiviramo na usvajanje prihvatljivih oblika ponašanja. To su najčešći načini na koje mi u našoj školi odgojno djelujemo na učenike. Sad kad ste saznali malo više o incidentu koji je inspirirao nastanak ove emisije, te nakon svih školskih drama i utjeranih strahova u učeničke kosti, zahvaljujući čudovištima, odnosno osmašima, danas imamo čuvenu i korisnu tehnologiju, a to su četke za WC. Stoga četke u ruke i bacite se na posao četkanja WC-a kada dođete svojim kućama. Ko zna, možda nam čudovište donesu još napredniju tehnologiju sljedeći put kada dođu u posjet. Možda će se željeti osvijetiti petašima i su zbog njih dobili kaznu. Međutim, nadam se da se ovakvi incidenti neće ponavljati i da će se čudovište petaši nadalje dobro slagati. Dragi slušatelji, ako ikada poželite posjetiti Zdence, pazite se čudovišta s četkama, jer nikada ne znate, ona se možda još negdje skrivaju i čekaju novu priliku da se obznane svijetu. Nakon ove istrage o čudovištima iz WC-a možemo zaključiti da su radoznalost, želja za prihvaćanjem u društvu, ali i obiteljsko i društveno okruženje jedan je od glavnih uzroka neprihvatljivih ponašanja učenika. Što reći, osim da rad sa stvarnim čudovištima, ali ne učenicima i osmašima, nego čudovišnim porastom neprihvatljivih ponašanja i dalje traje, a tu borbu koja ponekad nalikuje onoj s vjetrenjačama i dalje vode učitelji i stručni suradnici. Hvala što ste bili s nama u emisiji Školski eter s temom čudovišta iz WC-a. Slušali ste združbu osnovne škole Ivan Goran Kovač iz Zdenci. S nama su bili Petar Grgurić i Leona Pleša, koji su uredili i vodili ovu emisiju, a tonski ju je realizirao Branimir Čaušić pod mentorstvom učiteljice Mirjane Foro. Ugodan dan i do slušanja!